Vjerujem da niste baš ludi za ovim vremenom predizborne kampanje i kandidatima koji viču ja sam vam super, glasujte za mene, ja sam vam najbolji i takve stvari. Ja se na ovim izborima neću kandidirati, pa kroz oči birača gledam ovu kampanju kakva je i razmišljam je li bi to moglo sve skupa općenito biti nekako bolje. Hrvatska sigurno nije u nekakvoj fantastičnoj situaciji ni gospodarski ni društveno i nemali broj ljudi za to krivi upravo političare. Kažu što se sad vi tražite od nas podršku, pa vi ste krivi za tu lošu situaciju, kakva nam je, svi ste vi isti, svi to radite sami za sebe i tu je jedan žrvanj koji sve političare stavlja u isti nekakvi lavor. Jel? S druge strane, vjerujem da nitko od vas koji gleda ovaj vlog ne zastupa ideju nekakve, ne znam, nekog vojnog puča ili revolucije ili nekakve strane intervencije da bi u Hrvatskoj bilo bolje. Dakle, ostaje nam demokracija, a to podrazumijeva da ipak trebamo ostaviti mogućnost da postoje ljudi koji zaista jesu kvalitetni, koji zaista jesu pošteni, koji zaista se uključuju u politiku zato da bi svojoj zajednici napravila, koji cijelom društvu bi napravila nešto dobro. No tim ljudima, tim poštenim kandidatima nije lako. Oni se angažiraju radi drugih ljudi, radi dobrobiti zajednici, a kad dođu do tih drugih ljudi, onda i ti drugi ljudi stavaju isti žrvanj, svi ste vi isti, svi to radite radi sebe. Ok, pretpostavimo da ti kandidati su spremni i to žrtvovati, znači da slušaju takve pljuske, a da svejedno žele dalje raditi za opće dobro. No, svaki kandidat treba imati priliku da se predstavi, možda ne svaki, jer recimo oni koji su bili na pozicijama, oni su imali priliku sprovesti ono za što smatraju da je važno za tu zajednicu. Dakle, oni su to mogli sprovesti i nema potrebe da to dalje nešto obećavaju. Međutim, istina je to da mi kao birači puno toga zaboravimo. Mi se ne sjećamo što je bilo prije 2-3 godine. I onda se recimo događaju situacije kakva je recimo sad u Varaždinu, da je 4 stranke prije 4 godine na prošlim izborima na jumbo plakate stavilo niže cijene vrtića. HDZ, SDP, Liga za Varaždin i Reformisti. Svi su u programu, glavna točka je bila niže cijene vrtića. Unatrag 4 godine nijedna od te četiri stranke nije napravila apsolutno ništa, iako su neke bile u vladajućoj koaliciji, znači one su apsolutno mogle smanjiti cijene vrtića, ali nisu to niti napravili, niti tražile. No, sad opet ponovno obećavaju niže cijene vrtića, jel? Znači računajući na to da ćemo mi zaboraviti, odnosno da jesmo već zaboravili što je bilo prije 4 godine. I sad evo dolazimo do niza nekakvih što psiholoških, što financijskih elemenata koji politiku pretvara, kao što sam rekao, u jedan žrvanj koji non stop vrti jedne te iste političare i iz tog žrvnja se jako teško izvući. Ponekad se, a to je isto dio tog žrvnja, nešto prezentira kao neki novi projekt, možemo, ne znam, za grad, mladi ljudi, nezavisni, ovo, ono, sinte tamte, nešto što dobro zvuči, a to vam je isti dio tog PR-a koji će jednu te istu agendu zamotati u nekakvi drugi celofan. No, što nam je činiti? Kako bi u stvari kampanja trebala izgledati? Kako bi ona mogla biti bolja? Mislim da puno toga ovisi o nama, u ovom slučaju meni kao biraču, odnosno o svima nama kao biračima. Bilo bi stvarno dobro da se mi informiramo realno kakav je tko bio u proteklom mandatu, kakav je tko kao osoba, kakve vrijednosti on zastupa, kakav pristup politici, koja djela je on do sad učinio. Mogu li mu vjerovati? E sad, ako nam se ne da to napraviti, jer realno, mislim, nikome od nas nije lud za tim da sad čita sve političke članke i razaznaje što je od toga točno, što nije točno. Međutim, tu isto postoji način. Dakle, ne moramo mi sve znati, ali vjerujemo nekim drugim ljudima. Ja recimo ne znam puno toga o kompjuterima, ali kad trebam nešto kupiti ili nešto, onda pitam Karla, ovog dečka koji stoji tu iza kamere, jer on zna sve o tome. Ja njemu vjerujem. Vjerujem mu kao osobu, vjerujem mu kao stručnjaku za to. I onda ja njega pitam i on mi kaže. Dakle, ako poznajete nekog
osobno, političara, pa dajte mu vjerujte. Pa vjerujte mu da on koji je u tome, da on to bolje zna. I da će vas kao individu, mediji ili neko drugi jako lako zavesti, sve nas, na sve nas utječu mediji. Dakle, vjerujte nekoj osobi koja je u to upućenija, koja to više prati ili koja se angažirala. To je povjerenje izrazito važno. I druga stvar je angažman. Da se vratim na onu pretpostavku da postoje pošteni ljudi koji su ušli u politiku iz dobrih, pravih motiva. Oni najčešće i nemaju, ne znam, milijone kuna za kampanju. Ali ako vi vjerujete toj osobi, pa usudite se reći na kavi prijatelju, gle, ja tom čovjeku vjerujem, ili ne znam, mami, tati, sinu doma koji je možda puno ljetan, pa daj odi na izbore, isplati se glasovati za tu osobu. Naravno da je svima nama kad gledamo ona prepucavanja u Saboru ili u Županjskoj skupštini ili po medijima, muka od toga. I prirodna reakcija čovjeka da se odmakne od toga i kaže, ma niskim od njih se neću poistovjetiti. Jer zaista, svakom čovjeku možete naći mane i još kad se tako gadno prepucavaju, dešava se taj animozitet prema politici općenito. I onda se mi odmičemo i to sprječava nas da se bilo na koji način angažiramo. Ali bolje bi bilo da ipak nešto kažemo, jer politika, demokracija u stvari leži na tom jednom povjerenju. Ako mi želimo živjeti kao zajednica, kao društvo, onda moramo imati to jedno povjerenje i nekakvi lanac povjerenja koje onda može doći do kvalitetnog zastupnika. Tako da evo, informiranje, povjerenje, angažman, evo recimo, to je nešto gdje vidim mogućnost da mi od kandidata kojih uvijek bude i koji će uvijek koristiti novac i koristit će taj žrvanj da nas samelju, da ipak uspijemo između svih tih kandidata iznjedriti one kvalitetnije. I bez obzira što nam je muka nekad od te predizborne kampanje i svih tih plaćenih emisija i ne znam čega sve ne, ipak zapamtimo da je demokracija velika vrijednost i da samo našim aktivnim angažmanom u toj demokraciji možemo našu Hrvatsku učiniti boljim mjestom za život.